Javni poziv zdravstvenim ustanovama da putem programa vlade Tuzlanskog kantona angažiraju mlade liječnike i liječnice, a kako bi isti odradili pripravnički staž, produžen je sa 30. juna na 31. augusta ove godine. Što se tiče programa zapošljavanja mladih kadrova, njegov cilj jeste da obezbijedi zapošljavanje i uvođenje u sistem zdravstvene zaštite mlade ljekare, mlade kadrove, a isto tako i da im se omogući da se da poticaj ustanovama koji će zaposliti te mlade kadrove i na taj način osvješti sistem zdravstvene zaštite. Ministarstvo zdravstva u postupku je prijema aplikacije za ovaj javni poziv. Po završavanju tog procesa aplikacije, znači nakon kraja augusta, ići će se dalje na davanje saglasnosti Zavodu zdravstvenog osiguranja, dakle to je zadatak ministarstva, da se sklopi, odnosno da se krene u taj proces sufinansiranja sa zdravstvenim ustanovama. Inače, u ovom projektu, odnosno ovom programu ove godine planirano je 75 mladih ljekara. Radi se dakle o ljekarima koji se nalaze na evidenciji službi za zapošljavanje i onih koji su već započeli u 2018. godini, ali još nisu završili tih 12 mjeseci. Bruto predviđen iznos po jednom mladom liječniku ili liječnici iznosi 2583 marke, pomnoženo sa 12 mjeseci. Sredstva su već predviđena u budžetu Zavoda zdravstvenog osiguranja, radi se negdje o 2.300.000 okvirno. Ministrica Čolić pohvaljuje interes javnih zdravstvenih ustanova iz Tuzlanskog kantona koje su spremne primiti liječnike na njihov prvi rad. Kako navodi, dosta je i privatnih zdravstvenih ustanova koje su pokazale zanimanje za zapošljavanje mladih kadrova.